Korisnici koji se nalaze na banjskom liječenju u Slatini kod Banja Luke, njih ukupno 16, kažu da su zadovoljni uslovima u banji, a ono što ih posebno veseli jeste posjeta načelnika opštine Teslić Milana Miličevića. Svakom korisniku je ovom prilikom uručen simboličan novčani poklon. Ja bih htjela prvo da pozdravim našeg načelnika i sve članove naše ove organizacije boračke što su nas posjetili i što su nas poslali ovdje. Sve jedni smo zadovoljni stvarno i tretmanima i smještajem. Ja stvarno nemam nikakvu primjedbu. Stvarno nam je fantastično. Terapije povezane, osoblje, ljubazno. Nemam reći. Ponekad zna biti malo dosadno, ali terapije dok prođu i ostalo druženje, malo to je to. Danas vas je posjetio i načelnik, koliko vama znači ova posjeta? Pa znači dosta da se neko sjeti tvoj lijep. Cilj ove posjete je, kaže načelnik Miličević, da se ratni vojni invalidi i članovi porodica poginulih boraca ne osjećaju zaboravljenim i da znaju da opštinsko rukovodstvo misli na njih. Meni je jako drago s njima se i naći i družiti, znači to moji drugari, prijatelji još iz tog ratnog perioda i to su ljudi koji su, pored svih ostalih koji su bili pripadnici Tesličkih brigada, dali svoj doprinos slobodi i Tesliče i Republike Srpske. Malo smo sigurno učinili kao društvo da ih pomognemo, ali ovo su neki mali znaci pažnje. To su ljudi koji su ovdje, čini se, vrlo lijepo osjećaju. Mi smo došli da ih posjetimo, da im uručimo neke simbolične poklone, da im ovaj boravak ovdje bude što prijatniji. Ovdje smo danas u Slatini Banji današnjim tim zaslužnim, najzaslužnijim kategorijama, ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca. Damo podršku, damo jedan mali znak pažnje, tu jednu malu kovertu koja možda njima ništa ne znači što se tiče u smislu financijske potrebe ili materijalne potrebe, ali puno im znači u smislu moralne potrebe. Prethodnih godina ratni vojni invalidi i porodice poginulih boraca sa područja Teslića boravili su u banji Vrućica kod Teslića.